znači rekao sve što se bi trebalo reći. Kao sindikat smatramo da su naši zahtjevi realni, korektni. Posebno ću se referirati na to povećanje osnovice pa i fiksiranje boda koji utječe na izračun plaća, jer imamo specifičnu situaciju da čovjek koji radi, to jest radnik koji radi prekovremeno, dobije manju plaću nego kad ne radi, razumite? Tako da to nema baš previše smisla. Dugiš je bio zauzet, na kojem je zahtjevi postavljeni da se poveća osnovica za 10%, da se izmijeni sistematizacija oko noćnog rada, oko troškova prijevoza, oko stimulacije, da se na neki način fiksira bod i da se riješe problemi redovnim putem. Međutim, nakon što smo postavili zahtjev gradu Zadru, na njihov zahtjev, odgovor grada je bio da nema novaca za povećanje osnovice 10% jer da u proračunu nema 2.700.000 kuna. Mi nismo zadovoljni takvim odgovorom i poručujemo gospodinu Dukiću da je to neprihvatljivo i da je to nepravedno. To je nepravedno. Nije u mogućnosti da on ima sredstva koja ima, koje mu odobri grad Zadar. Zbog toga smo išli i dopisom gradonačelniku grada Zadra koji nam je odgovorio da će vidjeti. Odgovor je kakav ste vjerojatno vidjeli, odgovor je takav da odgovor je negativan i on se ne slaže da nema sredstava za povećanje plaća. No međutim, normalno da mi nismo zadovoljni. Kako za sve ima sredstva, traži se neka demografska obnova, zar je bitno da će tu uvoziti neke vozače iz drugih krajeva, dok ima tu ljudi samih iz Zadra i bitno je da su to ljudi koji tu žive, da i tu rade. Međutim, to se njih vjerojatno ne tiče, sredstva idu vjerojatno u neke druge stvari koje nisu toliko bitne, a njima svaki radnik nije bitan. Pogotovo u ovo vrijeme kad vozača, i sami znate, nema na tržištu i nema, a njih to ne interesira.